Lombarda je malo, lijepo, lirsko, pitomo mjesto na jugu naše domovine. Sa tri strane oplakuje more, ima lijepe pješčane plaže. Lombarda je atipično dalmatinsko mjesto. Smještene na sedam brežuljaka, isto kao Rif. Tako je lijepa i sa tih sedam brežuljaka čuva svoje lijepo, bogato polje. Polje koje je nasađeno vinovom lozom Grk. A to, taj Grk uspijeva na pjeskovitoj podlozi, sivom pjesku, odatle i nosi naše mjesto. Naša lijepa Lombarda nosi mjesto po tom sivom pjesku, Lombarda. Jer tog sivog pjeska nema nigdje takvog kao na tim našim plažama. Tako da gosti naši vole doći u Lombardu, kupaju se na tim našim lijepim, toplim plažama. A najbolja plaža je naša plaža Pržina, koja se koristi u pred i pod sezoni zato što je uvijek za 5 stupnjeva toplija nego ove druge plaže. Tu vole gosti doći već u 4. mjesecu, jer se već onda mogu kupati. Mi smo ove godine napravili 50% fizičkog prometa u odnosu na 90. Međutim, napravili smo svega 1/4 financijsko u odnosu na 90. Ako ćemo se izraziti brojkama, onda to izgleda ovako. 90 smo napravili 3 miliona maraka u hotelskom dijelu, kroz smještaj gostiju, a ove godine smo napravili svega 750 tisuća maraka. Što znači da je fizički promet bio na nivou 50% od 90, ali je financijski izostao. Zbog čega? Zbog toga što smo mi u predratnom dijelu imali cijenu 45 maraka za polupansion, odnosno 52 za pun pansion, a ove godine smo imali 18 maraka za pun pansion. Prema tome, mi smo htjeli kroz ovaj naš angažman, gdje su maksimalan doprinos dali svi djelatnici u hotelskom privredi, htjeli smo dokazati da na ovom južnom dijelu Hrvatske domovine može se mirno i normalno lijepo ljetovati. Tu smo dobili naše goste koji poznaju našu domovinu i sigurni su da se na Korčuli, odnosno u Lombardi, može ljetovati. Međutim, zapadni gost nije još uvjere, iako imamo i takvih hrabrih koji su, a dolazili su Lombardi, i 90. 91. 2. 3. i 4. To je jedna obitelj, malo brojna, njih 20 Njemaca koji dolaze sve 4 godine. Oni su ti koji šire propagandu i govori kako u Lombardi treba dolaziti, jer u Lombardi se može ljeto. Ovaj otok, Korčula i Lombarda jedino mogu napredovati, razvijati se ako ima svoj kadar, potreba za taj razvoj. Događa nam se i pojava je da se sve više kadrova osipa sa našeg otoka. Što se tiče ugostiteljskog kadra, mene je strah da mi 95. nećemo moći početi zbog toga što nećemo imati stručnih, vodeći stručnih kadrova. Ja ne govorim o nekvalificiranom osobi. Ja govorim o kvalificiranom, o konobarskom, visoko kvalificiranom kadru, o kuharima. Ako mi to ne budemo imali, onda ćemo brzo izgubiti gosta i onda ćemo mora isto tako i mi napustiti otok. Prema tome, moramo se boriti i to u ministarstvima mora biti prisutno da se borimo, da zaustavimo odljev kadrova sa otoka. Tražimo da nas se stimulira za svakog gosta koje mi, hotelijeri, dovedemo u našu domovinu. Prema tome, mi smo se maksimalno istrošili i sad tražimo da se stimulira nas, jer mi pokrećemo cijelu gospodarstvenu paletu i svi imaju koristi od tog gosta, i na indirektan način nas se mora stimulirati za sve ono što pružamo kroz sve gospodarstvene grane. To je naše pravo i mislim da mi hotelijeri to moramo dobiti.
Lombarda ima što pokazati svome gostu. Osim netaknute prirode, a sve više zapadnoeuropskih gostiju koji upravo to traže, tu je i tradicionalno gostoprimstvo Lombarđana, ukrašeno kapljicom čuvenog i rijetkog vina Grk. Prema tome, dođite u Lombardu.